sigurno možemo. Svi govore ove kampanje možemo. Evo, dobar dan svima. Hvala što ste došli na posebnu konferenciju za medije. Zvore možemo, Zagreb je naš, nove ljevice, zelene alternative, orak iza grad. Prije izborne šutnje, na ovoj konferenciji za medije želimo uputiti posljednje poruke prije izborne šutnje našim biračima, građanima Zagreba i naravno poslati sve da izađu na izbore. Mi se već 15 godina borimo za Zagreb u kojem ne vlada interesna klika, nego u kojem vlada javni interes na korist svih građana ovog grada. Borimo se za zeleniji Zagreb, za pravedniji Zagreb, za učinkovitiji Zagreb i za transparentniji Zagreb. U nedjelju su povijesni izbori, jer će nakon 20 godina Zagreb dobiti novog gradonačelnika. I pozivamo sve građane Zagreba da sudjeluju u toj povijesnoj promjeni. Isto tako, vjerujemo da ćemo u nedjelju pobijediti. A pobijedit ćemo uzdignute glave i svakome ćemo moći nakon ovih izbora pogledati u oči. Obećali smo da se nećemo slušati prljavim trikovima, obećali smo pozitivnu kampanju koja se fokusira na gradske probleme i rješenja tih gradskih problema, a mi svoja obećanja ispunjavamo.